U Marijinom Perivoju, najstarijem hrvatskom svetištu, danas se slavila 300. obljetnica krunidbe slike Majke Božje Trsatske. Slika Gospe Trsatske je u svetištu od 1367. i dar je pape Urbana V. Ta slika s motivima Djevice i Isusa nije jedina u Europi. Ima ih još desetak, no smatra se da je temeljna inspiracija ostalih slika upravo ova Trsata. 1715. na blagdan Male Gospe, dvije zlatne krune s papinim blagoslovom ukrasile su Bogorodičinu sliku kao novi oblik pobožnosti i štovanja Djevice. Bila je to prva Marijina slika izvan Italije koju je dao kruniti neki papa. Tadašnji upravitelj svetišta Riječani Petar Francetić je bio neobično dinamičan, okretan čovjek koji je znao prihvatiti takvu inicijativu i ostvariti je. Zahvaljujući fra Petru Francetiću i danas se vjernici obraćaju okrunjenoj nebeskoj kraljici Gospi Trsatskoj, koja stoji na glavnom oltaru i iz crkve se iznosi prilikom raznih procesija. Važnost obilježavanja 3 stoljeća od krunidbe prokomentirao je i riječki nadbiskup. To je jedan poticaj svim hodočasnicima da još sa većim pouzdanjem i s većim štovanjem se obraćaju Mariji, da je časte i molitvom, ali i svojim životom je nasleduju. Uz Devčića i ljubljanskog nadbiskupa Zorea, misu je predvodio kardinal Josip Božanić. Tijekom propovjedi osvrnuo se na kanonizaciju blaženog Alojzija Stepinca i obitelj kao temeljnu stanicu ljudskog društva. Dragi mladi Riječani, dragi mladi hodočasnici, ne bojte se braka i obitelji. Naša crkva s povjerenjem gleda na vas i moli za vas. I nemojte zaboraviti da je upravo vama u Rijeci Ivan Pavao II. Dozvao u svijest istinu da mali niski ciljevi ne mogu nikada utažiti žeđ za srećom i puninom. Trsatsko svetište hrvatski je Nazaret svih ljudi, stoga ne čudi što ni 30 stupnjeva nije smetalo mnogobrojnim hodočasnicima koji su se došli preporučiti službenici gospodnjoj.